Dobar dan svima, hvala što ste došli na press konferenciju. Jučer se premijer na sjednici vlade osvrnuo na tijek rasprave u Hrvatskom saboru vezane za izmjene kaznenog zakona, pa je izjavio da je oporba svojim stavovima i retorikom napravila ono što svaki nasilnik napravi prije nego što udari. Prvo što želim reći vezanu za tu izjavu premijera je to da je upravo on najveći nasilnik u ovoj državi, s time da on nasilje provodi na institucionalnoj razini. Tijekom svog mandata institucije ove države doveo je do razine da više nisu u stanju obavljati svoju temeljnu ulogu kojoj po Ustavu i po zakonima služe. Nadalje, nesporno su se njegove ocjene o govoru oporbe prvenstveno ili ponajviše odnosile na mene. Premijer je govorio o mržnji. Činjenica je da sam ja jučer izjavila u Saboru Führer, aber nicht mein Führer, i to je u Saboru ocjenjeno kao govor mržnje, zbog čega mi je izrečena stegovna mjera zabrane sudjelovanja u raspravi u trajanju od 2 dana. To nije govor mržnje, što znači da za izricanje stegovne mjere nisu bili ispunjeni poslovnikom propisani uvjeti. To znači da je na djelu ograničavanje slobode govora i to je jedna od najopasnijih totalitarnih i nedemokratskih tendencija koje u Saboru gledamo već neko vrijeme. Ali možemo raspravljati o tome je li ta izjava bila primjerena. Možemo reći da je bila onkraj primjerenog. I to je zato što i Hrvatska već neko vrijeme funkcionira onkraj demokracije i onkraj Ustava, kao što bi to možda rekla ministrica Nina Obuljen-Koržinek, a na koju bi se također mogle odnositi ove zlokobne izmjene kaznenog zakona. Smatram da bi pretjerana politička korektnost u trenucima kada Hrvatska kreće putem totalitarnog režima mogla postati Ahilova peta čitave oporbe, ali i Ahilova peta čitave nadolazeće kampanje, s time i rezultata i ishoda parlamentarnih izbora. Naime, stanje i situacija u kojoj nikakva saborska rasprava, nikakve kritike koje dolaze iz redova struke, nikakve kritike iz redova medija, pa čak niti ovaj poziv na javni prosvjed, ne mogu uroditi plodom. Ništa neće spriječiti Andreja Plenkovića i njegovu parlamentarnu većinu da se izglasa sve što Andreju Plenkoviću padne na pamet. Takvo stanje stvara rezigniranost kod naših birača i ta rezigniranost ide isključivo HDZ-u u korist. Stoga sam smatrala da sam dužna isprovocirati i izreći neku riječ koja će naše građane pozvati da izađu iz svoje zone komfora prije nego što postane prekasno. Da to slikovito usporedim, da je netko na vrijeme viknuo pazi Santa Leda, možda Titanik ne bi na svom prvom putovanju pao na dno oceana. Ali želim nešto reći i o riječi mržnja. Riječ mržnja ponajviše koristi upravo Andrej Plenković i njegovi saborski trbuhozborci. Za svaku kritiku, za svako neslaganje s potezima HDZ-a kaže se taj netko mrzi, to je mržnja. To je doslovno postala riječ poštapalica, propaganda. I to vrlo sirova, vrlo opasna, vrlo totalitarna propaganda. Pa kada je tome već tako, onda ću ja reći da je upravo Andrej Plenković taj koji mrzi. Mrzi Hrvatsku, mrzi sve što nije HDZ, mrzi sve one koje nisu uz HDZ i s HDZ-om. I na neki način im šalje poruku da sve te kritike, sve to neslaganje ili drugačije viđenje i vizije budućnosti Hrvatske ovdje više nije dobro došlo. To je na tragu istog onog zastrašivanja, istih prijetnji, istog progona neistomišljenika koje je Andrej Plenković meni također uputio na njemačkom jeziku kada mi je rekao auf Wiedersehen. Zaključit ću da je Lex AP zakon doista opasnih namjera. I prije nego što nam bude prekasno, moramo se zapitati želimo li Hrvatsku u ovakvom režimu kakav je uspostavio posljednje godine Andrej Plenković i HDZ, ili ćemo se boriti za slobodu i demokraciju koja nikada ničim nije zagarantirana i dana, već se ona ostvaruje kroz riječi, kroz djela kojima se suprotstavljamo svim totalitarnim i autoritarnim tendencijama. Evo, hvala. Ima li pitanje? Rekli ste sami da nitko ništa ne može spriječiti
Plenkovića i njegove da jedni izglasaju zakon koji žele su tako mogućnosti, međutim, evo, ipak pobune stižu sa svih strana kada je riječ o Lex AP-u. HND najavljuje prosvjed, hoćete li ga vi osobno podržati i, evo, govorili ste zapravo dosta o tome, ali koliko vam zapravo opasno, do čega može dovesti? Do čega može dovesti? Može dovesti do toga da se informacije koje bi mogle utjecati na stav građana da je Andrej Plenković osobno upleten u korupcijske afere ne pojave u medijima. Naime, institucije čak i kada funkcioniraju kako treba, a naše, nažalost, to više ne mogu, djeluju u nekom vremenu, djeluju relativno sporo. Jel? Do podizanja optužnice zna proći i nekoliko godina. Do pravomoćnosti presude možda i desetljeće. Ono što Andreju Plenkoviću treba je vrijeme. Dakle, vrijeme u kojem javnost neće dobiti na uvid informacije o razmjerima korupcije u koju su umočeni i upleteni njegovi ministri, članovi njegove političke stranke, a da kada vidimo inicijale AP, onda znamo da je u sve te korupcijske afere izravno, neizravno, kao nalogodavac ili kao sudionik upleten i premijer osobno. To je ono što može HDZ koštati rezultata na sljedećim parlamentarnim izborima i ovo je čisti, nedvosmislen, jasan pokušaj da se to spriječi. Ali kada me pitate do čega to može dovesti i do puno opasnijih posljedica, a to je da će novinari biti u strahu, mogu li objaviti nešto što im je netko dojavio. Hoće li netko pretresati njihove laptope, njihove mobitele, hoće li se istraživati s kime se druže, s kime surađuju. Novinari nisu ti koji stvaraju informaciju, oni je samo objavljuju od onih koji informaciju imaju. A to su upravo osobe koje su navedene u novom izmišljenom članku 307a Kaznenog zakona i to su zapravo zviždači iz sustava. Zviždači niti do sada nisu bili zaštićeni, a kamoli poticani da prijave sve ono što od nepravilnosti u sustavu vide, s ovim su zapravo ušutkani. I to je ono što HDZ-ova vlast želi. Želi ušutkanu državu, želi prestrašenu državu, želi državu u kojoj se ljudi ne usude slobodno govoriti, jer kada se dogodi to da jedna, reći ću, onako rubna izjava, ali izjava koja nije govor mržnje, nego izjava koja je kritika, nije dopuštena od strane nekoga koji ima saborski imunitet, nekoga koji ima svu slobodu svijeta da kaže ono što misli. Pa što onda mogu očekivati građani? To je ono što je opasno u ovoj situaciji, ali kažem, ovo HDZ-u Andreju Plenkoviću i njegovoj bulumenti nije prvi put. Ali nadam se da će na izborima građani shvatiti da treća uzastopna vlast, odnosno treći uzastopni mandat u situaciji kada pravosuđe ne funkcionira, u situaciji kada su nam antikorupcijske institucije u potpunosti obezglavljene, u situaciji kada su se zakoni mijenjali na način da demokratski standardi u njima idu unatrag, vodi ka tome da će Hrvatska sve više sličiti Sjevernoj Koreji, Srbiji, Mađarskoj, ali sigurno nećemo biti u društvu onih država u koje naši građani mahom odlaze. Baš zbog toga što Hrvatska nije ono što se nekada mislilo da će biti, eto, ostvareni tisućljetni san. Doći na saborski odbor za pravosuđe pa govoriti neistinu u trenutku kada si kandidat za budućeg glavnog državnog odvjetnika pokazuje do koje razine, ali doslovno do koje razine je povezanost sa političkim strukturama uništila i razorila i samokritiku, a i uopće sposobnost racionalnog razmišljenja. No to nije jedina neistina koju je Turudić na tom odboru izrekao. Osobno sam mu postavila pitanje kako bi on sam ocijenio svoj iskaz, s obzirom da je sudac i to radi svaki dan. Dakle, njegov posao je da nečiju izjavu ocijeni kao vjerodostojnu ili nevjerodostojnu, kako bi na temelju svoje ocjene mogao donijeti presudu.
Neistinu je govorio i o svojim kontaktima sa Josipom Rimac. Na izričito postavljeno pitanje, pričao je kako se s njom susreo 2020. No jasno je i javno je objavljeno da su se po prvi puta sastali 2015. godine. Pritom je Turudić na odboru spomenuo samo onaj službeni susret u prostorijama suda kada on kao predsjednik primio državnu tajnicu. Međutim, i to 2020. a 2015. su zajedno pili kave i javno su viđani na jednom od glavnih trgova i poznatih kafića grada Zagreba. Nevjerodostojan kandidat, ali kandidat koji se usudio tako javno, lažno prikazivati bitne informacije, govori da iza sebe ima zaleđe HDZ-a. Evo, spomenut ću, iako me to niste pitali, da niti drugi kandidati nisu baš govorili istinu. Kolega Dragičević je sam u svom životopisu naveo da je davao pravna mišljenja i da je surađivao, odnosno radio na izmjenama zakona, i to ne bilo kojih, nego baš zakona o državnom odvjetništvu, zakona o sprječavanju sukoba interesa, za stranački HDZ-ov odbor za pravosuđe, a onda je taj podatak na saslušanju na odboru prikazao ili pokušao prikazati drugačije, navodeći da je bio vanjski član odbora za vanjske i europske poslove koji sa izmjenama ovih zakona nema apsolutno nikakve veze. Sva četiri kandidata, neću reći da su jahači apokalipse, ali skoro da bi ih mogla i tako nazvati, toliko su katastrofalni u svom programu, u svom razumijevanju uloge i zadatka glavnog državnog odvjetnika, da se bojim da ćemo nakon nekog vremena, tko god od njih bude izabran, zaključiti da je mandat Zlate Hrvoj Šipek, imajući na umu sve loše što je ona napravila i kako smo na nju gledali, ali svejedno po rezultatima ćemo taj mandat ocjenjivati kao zlatno razdoblje USKOK-a i DORH-a. Evo do kud smo došli. Možete još samo kratko vezano za vašu jučerašnju izjavu, odnosno pozdrav, kažete, možda je bila ona prenamijenjena? Ciljano. Jeste li pomagali, biste li razmislili ono da bi upisali? Je li neprimjerena ili nije? Da. Tu izjavu nisam izjavila prvi put. Koristila sam je i ranije na svojim društvenim mrežama. Već neko vrijeme upozoravam da Hrvatska skreće u autoritaran režim, ima neke diktatorske tendencije i to nije dobro. Zahvaljujući politikama Andreja Plenkovića i HDZ-a se veći broj naših građana služi se njemačkim jezikom. Da sam znala reći vođa, ali ne moj vođa, ili ne moj premijer, ili ne premijer, da sam to znala reći na mađarskom, izjavila bi to na mađarskom, pa bi ga usporedila s Orbanom. Da sam to znala reći na sjevernokorejskom, eto, usporedila bi ga sa Kim Jong-unom. Ali nisam. Rekla sam što sam rekla, stojim kod svojih riječi. Ja nisam pričala o fašizmu, ja nisam izgovorila riječ Hitler, ja sam rekla jedan nedemokratski, autoritaran, diktatorski vođa, to je Andrej Plenković, ali kao takav nije moj vođa i ne želim da se Hrvatska pretvara u ono kud ju Andrej Plenković vodi. Da, to je onkraj primjerenog, zato što se i Hrvatska kreće onkraj demokracije i onkraj ustavnosti. A kako to onkraj ustavnosti izgleda na konkretnim primjerima, možemo do beskonačnosti, počevši, evo, od novog ugovora kojeg je vlada sklopila sa katoličkom crkvom, po kojem će svaka nekretnina koju crkva poželi moći biti proglašena kao nešto što je Republika Hrvatska dužna vratiti, itd.